atlasu stiglo i u Hrvatsku. Ja se inače bavim manualnom medicinom već dugo vremena i najveći problem je što ja imam glavobolje već preko 20 godina. Bio sam na klinici nekoliko puta. Dr. Ante Šurić posjetio je Zagrebački centar Atlas Profilax u kojem ordinira specijalist Vlado Tomljenović. U centru se prakticira metoda švicarca Renea Šimperlija s kojom se ispravlja iščašenje prvog vratnog kralješka Atlasa. Diljem svijeta ordinira oko 400 specijalista koji izvode te tretmane. Dakle, Atlas je prvi vratni kralježak, odmah ispod lubanje i on drži praktično lubanje. Sada, on se smatra u kiropraktici i u alternativnoj medicini općenito kao najbitniji kralježak u našem tijelu. Zbog čega je najbitniji? Zbog toga što kroz njega prolaze svi impulsi, sva energija i inteligencija iz mozga u sve stanice našeg tijela, u sve organe našeg tijela. I on odlučuje kolika količina tih informacija će doći u organe i stanice. On je rotiran kod svakog čovjeka manje ili više i samim time ne samo da pritišćuje kralježničnu moždinu i sve impulse koje teku, već i arterije koje tu prolaze. Ovo nam je vertebralna arterija, ispred toga stoje karotide, limfa, likvor i tako dalje. I to je sve pod trajnim pritiskom, 24 sata na dan. Inženjer radiologije Blago Karlić iz specijalističke ordinacije u Splitu zainteresirao se za metodu Atlas Profilax. Osjetio je mnoga zdravstvena poboljšanja nakon što je bio na tretmanu ispravljanja atlasa. Po namještanju atlasa sam ipak primijetio da je sasvim druga priča. Znači u koncentraciji, u radu ima više puno energije, gibanje glave, apsolutno više nema nekakav problem. Znači vožnja u rikverc ne predstavlja problem, ja ne trebam rame praktički pomaknuti. Znači apsolutno ja mogu više od 360 stupnjeva u principu, znači pomak glave. Lumbalni dio mi recimo bio problematičan i takav je posao koji je puno sjedeći, taj dio više ja apsolutno ne čutim, teret podignu u svako doba kakav god hoću. Zapravo problem ima na suprugu. Ja sam slučajno završio zapravo na namještanju atlasa, ali nije to sad bitno. Ona je imala jako velike probleme i riješila ih se. Od glavoboljači, migrena koja je dobila pola tijela, polu kupovima, smetnja ugriza, i to je sjelo, znači po namještanju atlasa jednostavno te migrene, ona njih kao osjeti, ali nikad se više nije pojavila migrena. Znači spavanje normalno. Svaka dodatni pad, trzaj, prometna nezgoda dovodi Atlas u još gori položaj i čovjeku zagorčava život. Iako će recimo rentgen i nalazi CT pokazati da je sve u redu, čovjeku se zagorčava život kao što imamo iskustvo s time, dugogodišnje glavobolje, vrtoglavice, nedostatak energije i tako dalje. U snimanjima, radiološkim snimanjima u kojima znači radim, vrlo često, izuzetno često se radi snimanje atlasa, pogotovo, kažem, ako je pitanje kakva trzajna ozljeda vrata, nesreća i tako dalje, bol u tom dijelu, što se ne može znači dokazati, vidjeti i tako dalje, jako puno snimanja se radi toga dijela atlasa. Ciljane, pogotovo ciljane snimke kroz otvorena usta sa posebnim nagibima, rentgenske zrake i tako dalje i tako dalje. I kažem, ja osobno sam napravio jako puno puta, ne mogu sa 1000 puta, ali jako puno puta se traži, a pogotovo kod modernih snimanja CT-a i magneta, gdje se može napraviti trodimenzionalna snimka, gdje se definitivno može zaista vidjeti taj spoj, rekonstruirati i vidjeti da li taj, znači spoj atlas, znači sam spoj atlasa, odnosno otvor, veliki otvor u glavi po ramenu magnum, koliko se on, znači koliko poklapa se sa otvorom atlasu, znači mora se, u principu on mora jedan na drugi sjedati, poklapati se u idealnom uvjetima. Međutim, često puta vidi se da to nije istina, da taj otvor jedan na drugi ne sjeda kako bi trebalo sjedati. Ili je lagano zavrnuće, odnosno lagana luksacija, ili čak iščašenje. Zašto se to u konvencionalnoj medicini ne predaje tome puno značenja, to, kažem ja, teško je reći, kažem jednostavno, to je tako. Kad je atlas pomaknut, dolazi do kompenzacijskog iskrivljenja čitavog tijela. I zato dolazi do pojave hernija diska. I interesantno da i jedna i druga medicina pokušaju tretirati simptome, a uzrok je ovdje. I onog trenutka kad se atlas dovede na mjesto, onda nema više potrebe za tim kompenzacijskim iskrivljenjem i onda se tijelo uspravlja. Jer uslijed tog iskrivljenja kod svakog čovjeka je jedna noga kraća manje ili više, čak do 2 cm. I onog trenutka
zadlaz dovede na mjesto, dolazi do izravnavanja i do produženja noge. To smo imali stotine iskustava. Zbog dugogodišnjih problema s kralježnicom, Vlado je obilazio mnoge liječnike i kiropraktičare. Tvrdi da je prošao više od 1000 kiropraktičarskih tretmana, ali problem s atlasom tada nije uspio riješiti. Tako da je to bila igra bez kraja. I jednom zgodom je došao u ruke prospekt od Švicarca, doktora René Claudia Schimperlea, koji kaže atlas nije subluksiran kao što je općenito utemeljen stav, već je atlas luksiran, totalno pomaknut iz svoga položaja i da se njegovom metodom on vraća na mjesto jednim tretmanom i to trajno. I to je stvarno bilo veliko iznenađenje, mora biti ili istina ili laž, ne može biti ništa između. I dao sam si namjestiti atlas u Klagenfurtu i od tada je život stvarno krenuo na bolje. Prvi put sam u životu osjetio da lubanja sjedi na pravom mjestu, da ima potporu i da je slobodno pokretanje glave. Prvi puta. I neki osjećaj slobode i u svijesti isto, i oduševljenje naravno, i htio sam to ovladati tom tehnikom kako bi mogao stvarno ljudima davati pravu tehniku i tako sam to specijalizirao prije 3 godine kod doktora Schimperlea. Mogu vam reći da sam ugodno iznenađen. Kretnje u vratu su mi bolje nego što su bile prije. Sad se mogu maksimalno desno i lijevo okrenuti, prije se nisam mogao. I čisto jedan osjećaj ugode osjećam. Ja sam uvjeren da će mi sada biti bolje. Svaki čovjek kad dođe kod nas ispuni jedan upitnik kako bismo se upoznali i atlas specijalist, u Hrvatskoj nas ima 10, atlas specijalist pravi određene testove u ležećem položaju, bezbolne testove i onda nekoliko testova u sjedećem položaju da bi se ustanovio položaj atlasa. I nakon toga se prilazi od namještanju atlasa koji je jedan mehanički postupak sa specijalnim aparatom. Taj aparat daje vibracione impulse u alfa području negdje oko 8 Hz i individualno prilagođenim impulsima se tretiraju određene akupresurne točke na vratu. Uspjeh je u principu 100%. Ja osobno kažem, koliko znam ljudi ovdje već kad metodu poznajem, niko nije rekao da je neuspješno. Uspješno uvijek. Sad, kažem, koliko će kome olakšati problem, ne znam. Logična je stvar da će čovjek u dobi od 10 godina ili 12 odrašće sa zdravim atlasom, a drugačiji čovjek sa 55 godina, gdje će logična stvar, nemoguće je maknuti strukture koje su tu srasle već 50 godina. Nemoguće ih je riješiti, a se riješi. Znači njemu se opet olakša. Ja sam nedavno bila gospođa 60 nešto godina koja je imala izuzetno iščašenje, to imamo čak dokumentirano na slikama. To je bilo čak iščašen atlas do maksimuma, čak ruk njegov se vidi na slici da je on okrenut. Ona se osjeća sad fenomenalno, jer ja sam prvi put u zadnjih 20 godina da sam se naspavala. Ova metoda je apsolutno bezopasna i samo od atlas specijaliste se može bezopasno izvesti. Tretman je jedan jedini i trajan je i za primjenu tog tretmana ne postoje kontraindikacije, ili bolje rečeno postoji jedna, to je trudnoća, jedino kod trudnica ne. Ili kod eventualno akutnih, dakle svježih lomova na vratu, vratnih kralježaka ne. Inače imali smo ljude sa po 3 hernije diska na vratu, sa vinicima u vratu gdje smo atlas namještali, gdje nikakav kiropraktičarski zahvat nije mogao doći u obzir. Amerikanka Stacy Danielle Poole diplomirala je na Loganovom koledžu za kiropraktiku gdje je stekla zvanje doktorice kiropraktike. U Zagrebu vodi centar za kiropraktiku Američki Kiro. U početku je bila skeptična prema metodi Atlas Profilaks, no promijenila je mišljenje nakon što je i sama prošla tretman. Mislim da je važno spomenuti da u području kiropraktike s kojim se bavim, prvi kralježak Atlas analiziramo potpuno drugčije od metode Atlas Profilaks. Mi s rukama Atlas namještamo drugčije, ali rezultat nije trajan. Metoda Atlas Profilaks nudi trajnije rješenje. Mislim da oba područja, kiropraktika i metoda Atlas Profilaks, mogu zajedno funkcionirati i nadopunjavati se. To je savršen